Evo ovdje se nalazi cijela rukometna ekipa. Mislimo, tražimo jednog veznog igrača ako može. Ovdje je trener Derveškog Partizana, profesor gospodin Huso Jusufi. Dobar dan, kako se osjećate? Profesor derveških sporta. Da, profesor. Pomoćnik za MPV. Pomoćnik? Da. Šta bi mi bez naših profesora koji je promovisao sve sportove u Derventi? Sve sportove u Derventi, da. Evo ovdje. Doajen, u dervenskom rukometu, jel tako? Recite mi, kakva se ekipa sprema? Školski drug. Da, i školski drug. Evo ovdje imamo jedan eret. Molim. Evo duo, tandem, ja mislim da su prepoznatljivi. Sa desne strane. I ovdje se nalazi ravnatelj ovoga, da, izvolite gospodine Marš. Tako, iz Caparika. Pozdrav svim kengurima u Australiji, osim Bosanaca. Evo tako kako vidimo, evo ovdje dolazi ljepši pol, evo samo da ovako vidimo, evo samo sekunda.